žena. A tu će dolaziti ljudi kad to gledate ili ne? Slučaj Mirele Čavajda je važan jer je ukazao na neuređeni sustav zdravstvene skrbi za žene u Republici Hrvatskoj. Nadmoć priziva savjesti, politikanstva i ciljenog kadroviranja nad prava žene na zdravstvenu uslugu. Jedna žena je svojim istupom ukazala na to da je sustav trul i neodrživ. Želimo iskazati solidarnost i ukazati na dugogodišnje zanemarivanje i ugrožavanje ženskog zdravlja i tražimo ispunjenje zahtjeva koji su predstavljeni prošli petak ispred Sabora i dostavljeni ministru Berošu i premijeru Plenkoviću. Tražimo da odgovorni za ovo mučenje i ponižavanje Mirele Čavajda u iznimno teškim trenucima odgovaraju i snose posljedice nesavjesnosti i izgovaranja neistina, kao i slaganja Mirelene intime u javnom prostoru, čime se direktno narušava povjerenje koje mora postojati na relaciji pacijentica-liječnik. Želimo sustavne promjene, da se prestane urušavati javno zdravstvo i ugrožavanje zdravlja žena, da se osigura zdravstvena zaštita kako ženama, tako i drugim građanima Republike Hrvatske, te da imamo kvalitetno i dostupno javno zdravstvo. Prosvjed je iskaz solidarnosti sa svim ženama koje su doživjele različite oblike nasilja u zdravstvenim ustanovama i kojima se iz dana u dan krše prava na zdravlje osigurana Ustavom i zakonskim okvirima Republike Hrvatske. Prosvjed je iskaz solidarnosti sa svim ženama koje su doživljavale različite oblike nasilja u zdravstvenim ustanovama. U Zagrebu, hvala vam na tome. Dvi arterije u pupkovini ima samo jednu, pa bebino srce kuca dva puta slabije nego moje. Da dođe do poroda. Smjestili su me u sobu koja je bila i djevojka koja je došla na pobačaj, a sestra koja je tad radila nije cijeli dan dolazila. Kraj. Osjećala sam pritisak i mislila sam da će me staviti na stol da se porodim. No sestra... Vidjela sam ga i držala u rukama. Zvali su me preko noći jer sam bila slaba. Opet krevet bez posteljine. Primila sam 3 boce infuzije. Bez trunke su osjećanja dolaze, odnose bebu i pristupaju kiretaži. Na živo. Sestre me drže i ja vrištim. Živim u državi u kojoj se srećom naziva kada ti teško bolesnom djetetu srce prestane kucati. Nisam rodila posteljicu pa su me čistili bez anestezije. Ženska ginekologinja mi je rekla, kopajući metalnim predmetom po mojoj maternici dok su mi ruke i noge zavezane za stol, da se prestanem trzati ili će me ostaviti neočišćenu. Drugo dijete sam rodila sama na bolničkom krevetu u 3 sata ujutro, ne ispuštajući ni jedan jedini glas da ne probudim cimericu koja je upravo rodila blizance. Nisam htjela da vidi taj prizor. Njeni blizanci su se u tim trenucima nalazili na neonatologiji i bili su tek nešto malo stariji od mog mrtvorođenog sina.
hitno objaviti cjelovite podatke o kapacitetima svih zdravstvenih ustanova u Republici Hrvatskoj u odnosu na pružanje zdravstvene skrbi u području reproduktivnog zdravlja i to specifično usluge prekida trudnoće. Raspoloživi kadrovi, specijalistička znanja, tehnologija, kapacitet primitka pacijentica, financijska sredstva. Te ustanoviti javni registar zdravstvenih radnica i radnika koji se pozivaju na priziv savjesti, a koji se redovito ažurira te je dostupan svim pacijenticama. Kako bi se preminirao?